Malo kad kao u prošlom tjednu neki vanjsko-politički događaj zasjeni unutrašnjo-političke. Ruska invazija na Ukrajinu potisnula je u drugi plan ostala zbivanja i sve je prepuno slika ratnih razaranja ukrajinskih gradova, rušavina, smrti, ljudskih patnji i stradanja. Mnogima od nas takve su slike još u svježem sjećenju kada je Hrvatska bila izložena veliko srpskoj agresiji pa smo se imi kao sada Ukrajinci osjećali poput Davida pored Golijata. Ali pobijedili smo. Nisu samo slike koje sada stižu iz Ukrajine slične onima u Hrvatskoj s početka 90-ih prošloga stoljeća. I tamošnji je rat počeo slično, odmetanjem separatista i proglašenjem neovisnosti u Donjecku i Luhansku. To je isto ono što se dogodilo u Hrvatskoj uspostavom postavom samoproglašene srpske krajine. I kakve li zlokobne igre riječi? Nekoć krajina, sada Ukrajina. Rat u Ukrajini i prijetnje ruskog predsjednika Putina kako će svakog tko bi se pokušao miješati u te stići posljedice kakve još nikada nisu imali u svojoj povijesti, ujedinio je hrvatski politički vrh, pa su napokon i predsjednik Republike Zoran Milanović i premijer Andrej Plenković zauzeli potpuno isti jednoglasan stav. Obojica su osudila rusku agresiju na Ukrajinu. Slično je bilo i u Hrvatskom saboru, gdje su i vladajući oporba progovorili identičnim jezikom i stali na stranu žrtve, Ukrajine koju je napala Putinova Rusija. A upravo je Ukrajina u vrijeme kad je nama bilo najteže prva priznala hrvatsku nezavisnost. Sada ne samo politički vrh, već i cijeli hrvatski narod čvrsto je uz Ukrajinu, jer samo žrtve kakve smo mi bili 90-ih mogu razumjeti žrtve s kakvima se danas suočava narod Ukrajine. Kako reko smo, rat u Ukrajini zasjenjuje sve političke događaje u zemlji, pa su se tako stišala i priča o uhićenju sad već bivšeg ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Darka Horvata. No, ta priča o jednom članu aktualne vlade koji je u petak navečer zaspao kao ministar, a u subotu rano izjutra probudio se kao uhičenik koji je potom iste večeri završio kao zatvorenik u Remetincu, tužna je slika Hrvatske zbilje. U Remetincu je posljednjih desetljeća završilo toliko ministara da bi se od njih mogla sastaviti cijela jedna vlada. Na čijem bi čelu mogao biti bivši premijer Ivo Sanader, koji u tom zatvoru još uvijek guli višegodišnju kaznu. Da nije tužno, moglo bi biti smiješno, pa bismo uz televizijsku emisiju otvoreno mogli imati njezin pandan zatvoreno, u koje bi gostovali oni s iskustvom iz Remetinca. Premijer Andrej Plenković osobno se uvjerio kako jedna nevolja nikad ne dolazi sama. Ne samo što mu je uhićen jedan ministar koji ga ekspresno smijenio, rečeno je na njegov vlastiti zahtjev, već mu uskok vršlja oko još dvojice. Pod sumnjom za isto kazneno djelo za koje se tereti sad već bivšeg ministra Horvata, istražitelji uskoka pod povećalo su stavili i ministra i potpredsjednika vlade Borisa Miloševića, a u uskok istražuje ministra rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Josipa Aladrovića. Njega pak sumnjiče za nezakonito zapošljavanje za razdoblje dok je bio ravnatelj Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Ekipi koju zanima uskok pridružen je i bivši ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić, čiji su u Grijesi, kako smatra uskok, slični onima bivšeg ministra Horvata. No dvojica aktualnih ministara i jedan bivši u velikoj su prednosti nad Darkom Horvatom mogu na svježem zraku u šetnji boraviti svih 24 sata dnevno. Odvjetnik pritvorenog bivšeg ministra Darka Horvata, Vladimir Terešak, najavio je kako njegov klijent dostojanstveno podnosi zatvorske dane, kako je sam u sobi i psihički posve stabilan. Nada se skorom izlasku na svježi zrak, čim se ispitaju svjedoci koje želi saslušati uskok. Zanimljivo je što bivši ministar planira dalje. Kad izađe iz remetinca, kani iskoristiti povlasticu primanja šest plaća nakon prestanka mandata, a onda aktivirati zastupnički mandat i vratiti se u Hrvatski sabor. Zgodna je to priča, običnom smrtniku nezamisliva, a poruka glasi, ako vas uhapse kao ministra, čim riješite formalnosti u remetincu čeka vas mjesto u Hrvatskom saboru. S plaćom blizu 20.000 kuna. Koliko je vruća ispražnjena fotelja u koje je još do prije desetak dana sjedio bivši ministar Darko Horvat, vidi se po tome kako nema jagme da se netko u nju udobno smjesti. Sredinom tjedna, kao mogući nasljednik bivšeg ministra Horvata, spominjao se aktualni državni tajnik u Ministarstvu financija i šef Hrvatske narodne stranke, naš osjećanin Stjepan Čuraj. No, HDZ-ovi koalicijski partneri, HSLS i reformisti Radimira Čačića, s tim se prijedlogom nisu složili, Traže da to bude netko iz redova najjače političke stranke, a ondje nešto za tu funkciju zanimanja baš i nema. A kako i bi, obnova potresom stradalih područja tapka u mjestu, a Europa nam je produžila rok za godinu dana u kojem moramo potrošiti ili vratiti 5 milijardi kuna. A kao što je dobro poznato, godine ima samo 365 dana. U tjednu koji je za nama prije nego što je počeo rat u Ukrajini, jedna od važnijih domaćih vijesti bilo i podizanje optužnice protiv Josipa Rimac, nekadašnje kninske kraljice kako su je tepali mediji dok je bila na vrhuncu moći. Bivša državna tajnica u Ministarstvu uprave Josipa Rimac s još 26 osoba optužena je zbog niza zloporaba s poticajima za poljoprivrednike i poduzetnike te sređivanje državnih stručnih ispita i zapošljavanja. Nažalost, bivše državne tajnice to nije jedina optužnica s kojom se suočila, Uskoro je čeka još jedna, čini se ozbiljnija od one prve. Ona koja se odnosi na korupciju oko vjetroparka Kršpađene. Politički nam život tako liči na televizijske serije. Priča ide u nastavcima iz sezone u sezonu.